Da bi bolje razumjeli ovu temu i da bi bolje upoznali sebe i svoju djecu i pomogli svoje djeci kroz sebe, prvo ćemo razbiti dva mita. Prvi mit, da se sva djeca rađaju čista. Ako se sva djeca rađaju čista, oni koji ne vjeruju u prolazak vremena, oni koji ne vjeruju u reinkarnaciju, moraju vjerovati u pakao i raj. Dakle, čovjek kada umre, njegova duša ide ili u pakao ili u raj. Ok, kamo onda, otkuda dolazi onda sljedeća duša koja dolazi u ovaj život? Iz pakla, ako dolazi iz pakla, onda ne može biti čista. Iz raja, super, ali po mojoj spoznaji u raj ih može ići jako malo. Osim naravno ako ste spašeni preko ovih koji vam kažu da možete biti spašeni. Dakle, mit broj jedan koji ću vam objasniti da bi bolje razumjeli stvari je da se djeca ne rađaju čista, da svijet ne upropaštava djecu, jer ako svijet može uobličiti djecu i ako svijet može pokvariti djecu, zašto onda jednostavno ne ispišete djecu iz vrtića i škola, držite ih kući i napravit ćete ih dobrima kao što ste vi. Međutim, koliko ste vi dobri iznutra, toliko će biti dobra vaša djeca. Ono što vi niste iznutra napravili, to će morati napraviti vaša djeca. Dakle, tu postoji jedan problem koji ću vam malo opširnije objasniti danas. A mit broj 2 je taj da smo svi mi dobili djecu iz čiste ljubavi. Ako smo ih dobili iz čiste ljubavi, zašto onda dopuštamo da vam sistem, ljudi, razno razni stručnjaci, ljudi koji ne bi trebali to raditi, odgajaju vašu djecu, usmjeruju djecu i... Ako ih stvarno volite, zašto ih dajete u ralje svijetu koji nije baš pravilno postavljen? Dakle, mit broj 2 ćemo isto detaljnije objasniti. Idemo sada na prvi mit broj 1, kako to da djeca ipak nisu čista. U ovom videu ja ću vam reći ono što ja vidim. Molim vas, disclaimer odmah na početku, nemojte nikad u životu slušati nikoga, pogotovo vezano za vašu djecu. Nemojte slušati stručnjake, nemojte slušati guruje, nemojte slušati nikoga. To su vaša djeca, to je vaša odgovornost, ali isto tako, to je vaša budućnost. Dakle, idemo prvu stvar riješiti. Sva djeca, ako bi došla čista, živjeli bi u svijetu koji bi izgledao kao onaj film Avatar i bilo bi nam prekrasno. Međutim, imamo jedan problem. Naše dijete je skup memorije, skup energije i skup onoga što je bilo nekad i onoga što je dio nas. Od tuda oni imaju vašu krvnu grupu, od tuda imaju vašu boju očiju, od tuda imaju vaš karakter. A ako se pitate zašto su u nekim stvarima tako različite od vas, objasnit ću vam zašto. Zato što djeca koja, duša koja dolazi na ovaj svijet ponovo, dolazi iz određenog razloga sa određenom memorijom onoga što je bilo prije. Pa ako se čudite zašto su vaša djeca tako drugačija, zašto nisu ni slične karakterno kao što ste vi, objasnit ću vam točno zašto i vidit ćete da to možda nije onako kao što vi mislite da je. Život je samo mogućnost stvaranja određene memorije i određenih iskustava u našoj duši. Onaj dio nivoa do koje dosegnete u ovom životu pretopit će se poslije u sljedeći i ono što vam je potrebno kao vodstvo u sljedećem i kao nešto čvrsto za što ćete se uloviti, bit će vaši roditelji. Dakle, ako se stavimo u poziciju duše koja je prošla nekako određeno iskustvo u ovom životu, pokušajte zamisliti novo rođenje kao novi početak sa nekakvom memorijom da ste nešto već negdje doživjeli, da već neki dio karaktera ste izgradili i da ste došli kod nekoga ko će vam pomoć, a ta pomoć su vaši roditelji. Dakle, već samim time mit o tome da ste došli čisti je nemoguć, neodrživ i čista fantazija. Lijepa knjiga za napisati, ali ima nešto s čime ste došli i ima nešto što možete napraviti sada vi kao roditelji, sada mi pričamo o djeci, o našoj djeci, ono što možete napraviti jako puno, a ne radite zato što ne poznajete dobro svoju djecu. Mi možemo sad pričati što god hoćemo, mi možemo reći da mi ne poznajemo znanost, mi ne poznajemo psihologiju, ali nijedan psiholog nije rodio vaše dijete, bio u rađaoni, bio vi, nijedan psiholog nije dojio vaše dijete, nijedan psiholog ga nije odgajao, pa onda ne vidim razloga zašto bi neko izvana bolje mogao poznavati moje vlastito dijete, osim ako ga nisam dobio iz pravog motiva. Sada, na ovaj dio će se puno ljudi naljutit, ali to vam je, nažalost, dragi moji, istina od koje ne možete pobjeći, a to je da 99% slučajeva ljudi uopće ne poznaju svoju djecu jer ne poznaju sebe.
ne poznaju sebe, zato što sebe prve ne želimo vidjeti realno, a onda našu djecu pokušavamo ukolupiti u ono što mi nismo mogli napraviti u životu. Pa onda djecu tjeramo da rade ono što mi nismo mogli raditi, uzimamo im energiju na način da se naslađujemo s time kad nisu dobri, ponižavamo ih na način da kroz njih pokušavamo proživljavati ono što mi nismo proživjeli i napravimo od djeteta bolesnog čovjeka. Nemojte samo zaboraviti da sve ono što vi niste napravili do početka, to jest do začetka djeteta, do rođenja, sve to, taj dio vaše memorije, taj dio vašeg karaktera, bit će preliven u dušu djeteta koje je došlo. Kako to još gore izgleda, objasnit ću vam još malo bolje. Pošto ja nisam klasičan primjer nekoga ko vam to može ispričat i reći, dat vam savjet, zato što sam ja zbog svoje djece cijeli svoj život preuredio da bi bio s njima, cijeli svoj život od posla, i to ne samo moga, nego i od supruge. Dakle, sve smo preokrenuli samo zato da bi moje djeca imala energije. I kada neko kaže, znate da, lako je tako kad vi radite sami. Vjerujte mi, ako mislite da je lako, evo pokušajte. Moja djeca su bile u vrtiću do 12, u školi su do 12, ne ostaju u nikakvim produženim boravcima, ne dajem nikome da ih odgaja i na kraju krajeva, onaj dio kojim ja moram prenesti im ne može prenesti niko. To je bila moja žrtva onda, to je moja žrtva sada i to će biti moja žrtva dok zadnji put ne udahnem u ovom životu. Zato što smatram da lijek za moju dušu zbog mojih pod navodnicima grijeha, to nisu grijesi, to su stvari koje nisam mogao pravilno proći, će se prelit dio od mene, će se prelit na njih. Dakle, ono što ja mogu napraviti je sada na vrijeme reagirati da olakšam njima i na kraju krajeva sebi. Sad, kad smo sve te našli izgovore zašto nam djecu čuvaju drugi, ne možemo zbog posla, ne možemo zbog treninga, jako smo nervozni, ok, to smo sve riješili, onda se pitamo jednu stvar. Zašto smo uopće imali djecu u ovom životu? Pa ćete onda doći na onu romantičnu priču o Romeo i Juliji, objasnit ćete sebi kako ste jako voljeli svog supruga i suprugu. Međutim, ako ste jedni od onih koji su kad je došao porod, to jest pardon, kad je počela trudnoća, ako ste počeli imati problema, ako je vaš suprug se počeo malo drugačije ponašati, ako je prestao biti onakav kakav je bio prije, ako vaša supruga više nije imala energije za vas muške, onda znajte da je glavni motiv zbog kojeg ste imali dijete u ovom životu ono što se zove instinkt. Ono što ste vi mislili da je ljubav je došlo na test kada je glavna energija trebala ići na dijete, a ne na objekt koji obožavamo. Dešava se to da ta energija koju žena treba prenesti djetetu, a treba je prenesti, biva zakinuta i druga strana se počne osjećati malo zapostavljena. Posrijedi je ljubomora, posrijedi je instinkt i posrijedi je energetski vampirizam. Znate što se dešava? Dijete nema dovoljno energije, a dijete koje nema dovoljno energije će pokušati tu energiju uzeti drugdje. Pa će provocirati roditelje, provocirat će drugu djecu, bit će agresivno. Dakle, pokušat će na bilo koji način doći do te energije. Ako mislite da je to bila ljubav, super, ali još bolje stvar, ako gledate sad ovo i desilo vam se slučajno to, znajte da postoji lijek i znajte da možete puno toga napraviti, samo poslušajte pažljivo ovo što ću vam reći. Mene su isto tako uvjeravali da su djeca mi autistična zato što nisu pričala do 4. godine, uvjeravali su me da se neće moći razviti, uvjeravali su me da ukoliko ne budu u kolektivu da će biti asocijalna i tako dalje i tako dalje. Ponovo vam kažem, nemojte slušati mene, ja nisam primjer, ja sam neko ko je vidio stvari malo drugačije. Uglavnom, ukoliko imate problem s time da ste shvatili kad je došlo dijete na svijet da ljubav između vas dvoje više nije ista, ukoliko ste shvatili da ljubavi možda nije postojalo, ukoliko ste se možda zbog toga čak i razveli, ukoliko zbog toga vaše dijete nema dovoljno energije pa je pokušao dobiti tako da je pokušao uzeti konstantno od vas ili od svijeta oko vas, pokušajte se vratiti koju godinu unatrag, pokušajte razmisliti o ovome što vam govorim i pokušajte shvatiti da je unatoč tome, iako je bio posredni instinkt, ili je bio strah od samoće, ili je bilo idoliziranje,
Što god je bilo, znajte da ovo što ste dobili kao poklon budućnosti, dakle vi ste napravili ono što radi stvoritelj od kad postoji svijeta, ta budućnost koju ste dobili vrijedi puno više od vaše greške koju ste napravili. Svaki dan imate šansu taj dio energije prelit ponovo nazad u vašu budućnost. Problem je samo u tome što se mi s vremenom toliko zaboravimo, s vremenom počinjemo biti još više povredljivi i s vremenom počinjemo tu ljubav poslije tražiti još više izvana. Pa onda ljudi koji su rastavljeni sa malom djecom, jedini iz njih lijek će biti da nađu novog čovjeka koji će ih voljeti i obožavati. Što će se desiti sa djetetom? Dio te energije koju on mora dobiti za razvoj, ponovo je neće dobiti. U budućnosti će imati manje energije, imat će više problema sa svijetom oko sebe i istu tu ljubav, isti problem će tražiti dijete kada dođe u fazu gdje će on osjetiti prvu ljudsku ljubav, gdje će osjetiti strah od samoće i na kraju krajeva gdje će osjetiti da bez voljene osobe neće moći preživjeti. Ista je stvar sa strahom od samoće. Ista je stvar sa željom za kontrolom. Ukoliko imate potrebu kontrolirati svoje dijete u svakom pogledu što radi, ukoliko imate osjećaj da vaše dijete mora dobiti sve što poželi, a vi mu niste mogli postaviti granice, znajte da mu niste mogli postaviti granice zato što ljubav zamjenjujete sa istim onom ljubavi koju ste osjetili sa partnerom na početku. Bojite se postaviti granice zato što osjećate iznutra da nemate dovoljno energije za to sprovesti. Vježbajte to svaki dan, u malim stvarima. Napravite nešto iza čega ćete stajati bez obzira kako se loše osjećali. Pokušajte svom djetetu, prije svega pokušajte razgovarati sa vašim djetetom. Vaše dijete razumije vaše riječi, ali prije svega razumije vaše emocije. Ukoliko su vaše emocije krivo postavljene i ukoliko vi u vašim emocijama nemate dovoljnu energiju, vaše dijete će to osjetiti. Dakle, ima puno stvari koje možete napraviti samo kada bi shvatili ovu stvar što sam vam rekao. Analizirajte prvo kod sebe zašto ste dobili djecu u ovom životu. Što vas je potaklo? Da li je to bilo tako, selo je reklo pa moram ja? Da li je to bilo zato što je bio Superman, čovjek na dvije ruke, dvije noge? Da li je to bilo zato što ste smatrali da ako ne budete imali djecu da će vas čovjek ostaviti? Dakle, vjerujte mi jednu stvar. Ukoliko je dijete ima malo energije, ukoliko je agresivno, ukoliko je plašljivo jako, ukoliko se ne razvije u skladu s onim s kojim bi se trebao razvijati. Sad, to nije sklad onoga što struka misli. Ja kažem u smislu toga da vi osjećate da se nešto, da nema energije, da je nešto zakočeno. Proanalizirajte malo koji bi to faktor bio, razmislite malo o tome i vidjet ćete da u tome imate kako smisla. I na kraju znajte jednu stvar, da cijeli taj ciklus života kroz koji mi prolazimo u ovom životu, na kraju krajeva vi ne bi mogli imati djecu da netko nije imao vas. Svi ovi koji su imali vas, pretpostavljam da većina vas koji gleda je imala problem sa jednim ili s drugim roditeljem, da možda niste razumjeli zašto takvi, da možda vam nisu rekli puno puta bravo, da možda niste osjetili ljubav. Ali vi tu šansu imate sada promijeniti. Vi tu situaciju možete promijeniti. Dakle, vi možete razbiti krug onoga što vi niste mogli dobiti i vi niste mogli napraviti i prije svega niste mogli razumjeti. Kada razmišljate o svojoj djeci, da li su kriva, da li im treba dati stručnjacima da ih odgajaju, stručnjacima da vam govore što bi trebali, što ne bi trebali, probajte prvo analizirati sebe, analizirajte koliko ste vi spremni žrtvovati za sreću vašeg djeteta, koliko imate ljubavi stvarno iznutra, koliko imate energije, koliko imate živaca. I ako je to tako, ako je sve ok, onda se pitajte zašto vaše dijete mora biti odgajeno u svijetu u kojem će neko reći da to mora biti tako i zašto na kraju krajeva vi to prihvaćate da je to tako.